أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dragi poštovani Amire, poštovani izlagači na večerašnjoj tribini, poštovani batonci, braćo i sestre prisutni, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaista sam počešćen da sam dio batonovih tribina. Molim Allaha Đelešanuhu da nam svima ovo u seba popiše i da onima koji su žrtvovali dio sebe u oružanoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu upiše to u seba. A meni je žao što kao čovjek nisam mogao biti dio toga jer sam bio premlad u godinama agresije na Bosnu i Hercegovinu. Pošto je ovaj video klip koji šaljem vezan za temu Prvog svjetskog rata i Bošnjaka na Stoškom frontu ovdje u Sloveniji. Poznato je da je u Prvom svjetskom ratu od 1914. do 18. godine ovdje na području Republike Slovenije u dijelu na granici sa Italijom u Kobaridu, blizini mjesta Lov pod Mangartom, poznati vrh Rombon kojeg su Bošnjaci 4. bošnjačke regimente branili, gdje je veliki broj Bošnjaka stradao i mnogo je mjesta, lokaliteta gdje su njihova tijela, posmrtni ostaci, završavali. Nažalost, mnogi od njih nikada neće znati za svoje mjesto, odnosno svoj mezar, svoj kabur. Određeni mali broj Bošnjaka zna se tačno gdje su ukopani. Postoji lokalitet na području Loga pod Mangartom gdje su ukopani vojnici Austro-Ugarske monarhije, a tu je jedan dio Bošnjaka gdje su postojala njihova imena i prezimena. Do 2007. godine ti Bošnjaci su nažalost bili pod nadgrobnim spomenicima koji nisu dio naše muslimanske, odnosno bošnjačke tradicije, odnosno nisu bili pod nišanima, nego su bili ukopani pod krstevima. Dolaskom muftije Grabusa, doktora Nedžada Grabusa u Sloveniji, on pokreće priču 2007. zajedno sa našim privrednicima i određenom političkom elitom iz Bosne i Hercegovine, pokreće pitanje u Sloveniji da se riješi nadgrobni spomenici nad Bošnjacima, odnosno bošnjačkim mezarovima u Lovu pod Mangartom. I 2007. godine zajedno organiziranom akcijom svih naših džemata pod vodstvom uvaženog muftije doktora Grabusa uspjeli smo zamijeniti krsteve iznad glava bošnjačkih vojnika. Od te godine pa sve do današnjih godina islamska zajednica u Republici Sloveniji se brine da svake godine makar jedan put godišnje se okupe svi imami i naši članovi naših džemata kako bi obilježili, odnosno učenjem Jasine i Dove tim Bošnjacima, kako bi obilježili i javnost upoznali koliko su Bošnjaci doprinijeli ovom kraju. Poznato je iz historije, iz Prvog svjetskog rata, iz Koškog fronta, koliko su Bošnjaci odigrali važnu ulogu, da je Austro-Ugarska monarhija bila zaprepaštena hrabrošću bošnjačkih vojnika. Mnogi od njih, nažalost, platili su glavom, njihove kosti su ostali u podnježima tih velikih planina i vrhova i poznato brdo Rombon su Bošnjaci dugo vremena branili. Italijani uopće nisu mogli, što ono, u nas kažu žargonski, pera odbiti bošnjačkim vojnicima. Nakon što su bošnjački vojnici se tu ulogorili, vojska 4. bošnjačke regimente dobili su dozvolu da se u podnožju brda Rombon mogu sagraditi džamiju za svoje potrebe. Sa moje lijeve strane upravo se nalazi slika, jedna od dvije slike koje su zabilježene u to vrijeme, i ta džamija je sagrađena 1917. To znamo na osnovu podataka 24. oktobra 1917. časopis Slovenac je objavio vijest da će na otvorenje džamije u Logu pod Mangartom, vojničke bošnjačke džamije, doći tadašnji reis ulema Džamaludin Efendija Čaušević i da će doći vojni muftija tadašnji Hafiz Kurbegović, da će zajedno doći na otvorenje džamije. Nažalost, nemamo pisanih tragova da li su oni došli, ali je najavljena ta vijest, znači, u časopisu Slovenac. Ova džamija, nažalost, nije preživjela. Postoje različite verzije historijske kako je završila. Neki kažu da su je
nakon Prvog svjetskog rata Italijani srušili jer je taj dio potpao pod Italiju. Neki kažu da su to lokalni mještani nakon što su se vratili nakon rata, vratili u svoja mjesta i pošto je ona bila sva od drveta, oni su uzimali određene dijelove. Bog zna kako je bilo, ali danas, nažalost, nemamo nikakvih tragova. Uvaženi muftija, zajedno sa rukovodstvom Islamske zajednice, nekoliko puta je pokušavao sa vlastima lokalnim da pokuša iznaći rješenje da se makar na tom mjestu postavi određena ploča kako bi znali da je tu nekada bila džamija. Međutim, još to uvijek nismo uspjeli. Također smo pokušali da se raspitamo, da vidimo šta je sa mogućnosti da bi se ta džamija obnovila. Međutim, to je privatno zemljište i to uopće u ovom trenutku nije moguće uraditi. Naš cilj Islamske zajednice u Republici Sloveniji možda da se negdje u nekom bosanskom selu ili u bosanskom mjestu ta džamija napravi kao svojevrsna replika kako bi svjedočila u jednom historijskom, vrlo važnom dijelu za muslimane, odnosno bošnjake koji su učestvovali u Prvom svjetskom ratu. Ono što je važno spomenuti jeste da postoji još nekoliko lokaliteta u okolini Ajdovšine i Nove Gorice gdje su ukopani bošnjaci, ali nažalost ne postoje pisani nadgrobni spomenici kako bi o tome mogli svjedočiti, samo postoje usmene predaje i gdje postoje određene lokalitete. 1915. također je otvoreno mezarje u Ljubljani na Žalama gdje su bili ukopavani bošnjaci, ranjenici koji su ostajali živjeti u Sloveniji u Ljubljani i bio je poznato je zabilježeno u knjigama da je tada bio imam Muharem Hasanbegović iz okoline Gacka, bio je imam tim bošnjacima u Ljubljani koji su živjeli. Nažalost, 60. godina odlukom općine, odnosno državnih organa, ta mezare su premještena i ukopana su u zajedničku grobnicu, tako da danas na Žalama ne postoji više to mezare nego samo zajednička grobnica sa imenima, prezimenima koji su ukopani bošnjaci u tom dijelu. Dalje u okolini, na pograničnim dijelovima Italije postoji veliki broj tih mezara, nažalost mnogi, odnosno većina bošnjaka su pod nadgrobnim spomenicima koji nisu dio naše islamske tradicije. Uvaženi muftija dr. Grabus je ulagao veliki napor hodajući po Italiji i razgovarajući sa mnogim važnim ljudima koji su mogući da to mogu riješiti, međutim do sada još ništa nismo uspjeli, ali nadamo se u skorijoj možda budućnosti da će se uspjeti riješiti i to pitanje. Naša zadaća što se tiče Islamske zajednice jeste bila da pokušamo obavijestiti slovensku javnost, jer je Slovenija u to vrijeme bila dio Austro-Ugarske monarhije, kako bi prenijeli slovenskoj javnosti da su muslimani, bošnjaci bili prisutni ovdje prije 100 godina. Zato smo mi kao Islamska zajednica u Sloveniji organizirali niz različitih manifestacija 2017. godine i željeli smo skrenuti pažnju, kazali smo da je to početak organiziranog djelovanja Islamske zajednice muslimana u Sloveniji. Zašto smo to tako kazali? Nažalost, mnogi su pokušali to osporiti teorijski i praktično, međutim, ova vijest koja se pojavila u časopisu Slovenac 24. oktobra 1917. da će tadašnji reis ulema Džemaludin Efendija Čaušević doći u pratnji vojnog muftije Hafiza Kurbegovića na otvorenje džamije u Luku pod Magartom je nama dalo povoda da kažemo da su muslimani u Sloveniji počeli organizirano djelovati od te godine i od tog datuma. Zato smo mi 2017. godinu nazvali stoljeće islama u Sloveniji, organizirane islamske zajednice u Republici Sloveniji, jer muslimani od tog vremena već počinju sa organiziranjem džemata i poznato je da od tih godina, pa sve u određenim različitim kratkim prekidima, u Ljubljani je bio imam i bio je džemat muslimana koji su živjeli na ovom prostoru. Hvala Bogu, danas Islamska zajednica čeka prvu svoju džamiju, Islamski centar, već 50 godina. Nadamo se, ako Bog da, u 2019. godini da ćemo uspjeti proklanjati našu ljubljansku ljepoticu i evo, nadamo se da ćemo biti kao i ostali muslimani u drugim europskim zemljama početi ili da ćemo moći imati svoja zagarantirana prava i ostvariti ono što je naša želja i želja naše uzvišene vjere islama. Zahvaljujem se vama koji ste mi omogućili da evo mogu nešto kazati o tome. Hvala vam, molim Allaha dželešanuhu da vam podari lijepo zdravlje,
svako dobro i da vam pomogne u vašem radu. Salam alejkum.